Ako vam se pokvario punjač od laptopa i želite da nabavite novi, a ne znate kakav treba, ovo je uputstvo za vas. Prva stvar na koju trebate obratiti pažnju je koliku snagu treba punjač da daje. Krenut ćete vaš laptop i sa druge strane među raznim onim nekim podacima pronaći ćete ovo ovdje što je u crvenom. Znači, prvi podatak koji tražite je voltaža, odnosno broj i veliko slovo V. Znači, najčešće laptopi koriste 19,5 V. I gledate drugu stvar koja je bitna, to su ovi amperi, odnosno amperaža i veliko slovo A. Ono što je jako bitno i najbitnije od ovoga svega je da voltaža mora da odgovara onoj koja piše na laptopu. Znači, mora biti ista voltaža, ako stavite veću, spalit će se neka od komponenti u laptopu, odnosno sigurno ćete pokvariti laptop. Amperaža ne može oštetiti vaš laptop ako ne odgovara, međutim amperaža ne smije biti manja, zato što punjač neće imati dovoljno snage da napaja vašu bateriju i daje dovoljno struje vašem laptopu. Veća amperaža smije biti, zato što će laptop uzimati onoliko ampera koliko njemu treba, a višak ostaje neiskorišten, znači neće se ništa loše desiti. Znači, ponavljam još jednom, voltaža mora biti ista, prvi podatak sa velikim slovom V, u suprotnom veća će oštetiti laptop, a sa manjom neće moći raditi, a amperaža ne smije biti manja, a smije biti veća na punjaču od one koja piše na laptopu. Ako ne možete pronaći ovaj natpis na laptopu, iako na 99% laptopa to stoji, onda uporedite podatke na vašem punjaču, onom koji se pokvario. Čitate output, što je izlazna struja iz punjača, input je ona struja koju se laptop ukopčava u utičnicu, znači vas interesuje output. Evo recimo konkretno na ovom nekom punjaču piše 12 V, 1,5 A, evo ovdje primjer, malo je sitno, output 19 V, 2,37 A, i evo ovdje primjer, output 19,5 V, 3,33 A. Znači, za primjer ovoga ovdje recimo laptopa, odnosno punjača, morate koristiti 19,5 V, a amperaža najmanja mora biti 3,3 A, veća smije biti, ne smeta. Kada ste pronašli punjač koji odgovara po voltaži i amperaži, sljedeća stvar na koju morate obratiti pažnju je priključak, koji ide u laptop. Nažalost, postoji bar 3-4 priključka koji se koriste, dva su najčešća, recimo ovaj ovdje žuti koji vidite i ovakav recimo plavi ili veća ova varijanta, najčešće u HP laptopa. Znači, to vam se mora podudarati, odnosno priključak mora moći ući u laptop, sa njim ne možete zeznuti, on će se jednostavno moći ukopčati ili se neće moći ukopčati. Treba znači da nađete i to da se podudara. Ako nekim slučajem ne možete naći punjača da se podudara vaš priključak, vi smijete odrezati kabel sa vašeg starog punjača i spojiti ga na novi punjač. Kabel kada se presječe u 99% slučajeva ima samo dvije žice. Te dvije žice spojite jednu sa drugom, po boji znači izolujte ih, odradite to propisno, nađite nekoga ko to zna uraditi, to je 5 minuta posla za nekoga ko se tim bavi. Crvena žica ide na crvenu žicu, crvena je uvijek plus, a bijela na bijelu. Postoji još jedna varijanta punjača gdje imate unutrašnju bijelu žicu, a preko je ona mrežica, onaj širm. U tom slučaju je unutrašnja žica je bijela boja i ona je plus, a vanjska ta žica u obliku mrežice isprepletene, ona je minus. Ali uvijek skoro pa uvijek je ovakav punjač, znači ovakve žice. Znači, da sumiramo još jednom, na laptopu pročitate koja voltaža treba, nju morate, znači mora se podudarati, amperaža ne smije biti manja, mora biti veća. Nakon toga potražite priključak da odgovara, ako ne odgovara smijete prespojiti stari kabel sa starog punjača pod uslovom da nije negdje oštećen ili prekinut. I to je to, još jedan savjet od mene bi bio je da ne kupujete univerzalne jeftine kineske punjače, zato što oni najčešće imaju kratkotrajan vijek trajanja, plus nekad im voltaža zna varirati, što također zna oštetiti laptop. Znači, radije nađite polovan korišten originalni punjač, smijete miješati marke, znači zato vam i govorim ovo pusto, smijete HP punjač koristiti na Asus laptopu i obrnuto. Znači, bitno je samo da obratite pažnju na one voltaže i amperaže što sam govorio. Znači, ako imate, ne znam, Samsungov laptop, slobodno spojite na njega HP-ov punjač, znači ako nađete polovan ili novi još bolje, puno će vam bolje raditi nego neki kineski univerzalni čiji su obično transformatori loši i znaju često praviti probleme. To je to.
Ako ti je ovaj tutorial pomogao, prijavi se na moj kanal, jer snimam zanimljive i brze tutoriale o hardveru i softveru, a svakako podrška dobro došla. Hvala.